Danas ti pokazujem kako napraviti macerat od nevena. Cvjetove nevena prije maceriranja potrebno je ubrati i osušiti barem tjedan dana na zraku kako bi bili suhi i kako se ne bi macerat kvario. Macerat nevena raditi ću u ekstra djevičanskom kokosovom ulju. Nekada se radi o svinjskoj masti, ali sada je adekvatna zamjena ekstra djevičansko kokosovo ulje. Osušene cvjetove nevena staviti ću u jednu čistu i suhu staklinku. Malo ću protisnuti i sve ću dobro zaliti ekstra djevičanskim kokosovim uljem koji je na 30 stupnjeva tekuće. Izgleda ovako. Staklinku ću zatvoriti. Ovo smjesa ne mora biti izložena suncu kao kod izrade nekih drugih macerata, dovoljno da je na toplom mjestu i treba se macerirati 4 do 6 tjedana. Nakon toga ću ovo procijediti i koristiti za izradu nevena.